Kao trećeplasirani klub u Međužupanijskoj nogometnoj ligi Brod Požega, Tomislav iz Donjih Andrijevaca plasirao se u treću ligu Istok, budući je ispunjavao sve uvjete koje nisu imali klubovi iz Oprisavaca i Okučana. Tijekom ljeta angažirano je nekoliko kvalitetnih igrača poput Josipa Balentovića, Stjepana Babića, Davida Radmana, Antonija Svrzlića, Luke Ličanina, Ivana Dominkovića, Ante Batinića i Karla Kokanovića mlađeg. Sve njih jako dobro je s ostatkom momčadi uklopio trener Bernard Brnić, te su nogometaši Tomislava iz Donjih Andrijevaca kao novi klub u ligi bili pravo osvježenje na koje nitko nije računao. Na kraju prvog dijela prvenstva klub je plasiran na sjajno treće mjesto s 8 pobjeda, 3 neodlučene i 4 poraza, te 4 boda zaostaju za vodećim dvojcem iz Čepina i Đakova. Naša očekivanja na početku su bila negdje sredina tablice, optimisti oni najveći, malo iznad sredine. A mislim da ovo stvarno ispunili smo sva očekivanja i više nego što smo očekivali. Pa odradili smo posao solidan i u prijelaznom roku uprava je dovela dobre igrače, imali smo mi dobre igrače i prije. Imali smo problema jer ta pojačanja koja su mogla dati još više nego što su dali, imali smo problema i sa povredama i sa Svrzlić je bio imao crveni karton, 3 kola, nije igrao, ali sve u svemu koja je prezadovoljan. Momčad Bernarda Brnića odlično je igrala u svojim Donjim Andrijevcima u kojima je u 7 utakmica zabilježila 6 pobjeda i jednu neodlučenu i to protiv Sloge iz Nove Gradiške. Tako je na domaćem terenu osvojeno 19, a u gostima 8 bodova s pobjedama u Pleternici i Starom Slatniku, dok je po bod osvojen u Valpovu i u Vukovaru kod Vutek Sloge. Nogometaši Tomislava druga su najučinkovitija momčad u ligi sa 31 postignutim golom iza Đakovo Kroacije, dok imaju 4. najbolju obranu u ligi. Pogotovo im je obrana čvrsta u Donjim Andrijevcima u kojima su 7 utakmica primili samo 4 gola. Zato u Ivanu Tunukoviću sa 10 golova imaju najboljeg strelca lige koji tu poziciju dijeli sa Tomislavom Žuljevićem i Svačića Stari Slatnik. Procjenjivali su nas na neko 12. mjesto, sredina pa čak i ispod, ali evo, dokazali smo da nismo za sredinu, da nismo za ispod, nego da smo za vrh, da imamo dobre igrače, vrhunske igrače, Balentović, Bundavica koji je svako kolo tu 100% je spreman je. Da nema njih dvojice, moglo bi se pričati o sredini, o nekom i dnu tablice, ali evo. U prvom dijelu prvenstva za Tomislav je nastupio 21 igrač, dok su svih 15 utakmica odigrali Stjepan Babić, Tomislav Bliznac i Ivan Tunuković, koji od svih njih ima najviše minuta provedenih na terenu. Jednu utakmicu propustili su Bruno Tolić, David Radman i Karlo Kokanović, stariji. Uz najboljeg strijelca Tunukovića, po 4 gola ove jeseni postigli su Karlo Kokanović, stariji i David Radman, dok je želja kluba u nastavku sezone pokušati zadržati trenutnu poziciju. Za ulazak u viši rang ambicije se nemaju. Naravno, ako se može biti prvi, svi vole biti prvi, tako i mi. Ako budemo imali priliku da budemo prvi, probat ćemo ga. Pa moramo vidjeti, možda igrači neki, ne znam ko će ostati, ko želi ići, pa ćemo po tome onda i složiti. Pa ćemo dovoditi šta ili nećemo. Kući stvarno imamo rezultate dobre. U gostima imali smo kikseva, to jest imali smo utakmice koje smo izgubili. Igramo normalnu utakmicu i u gostima, a eto nije nas pomazilo, valjda hoće na godinu. Recimo da nije prvo mjesto cilj, ali uvijek težimo ka više, zato se i bavimo sportom. To je sport, uvijek idemo da napravimo nešto više, da nije nam cilj taj vrh tablice, opet drago nam je da pobjeđujemo i bilo bi nam drago da budemo u prvih 5. Nadam se da neću tu stati, da ću od iduće polusezone od na godinu dati još više od sebe i da će to biti još bolje. U projektnom nastavku sezone u trećoj ligi Istok nogometaši Tomislava imat će utakmicu više u Donjim Andrijevcima, dok je cilj na proljeće pružati jednako dobre partije kao u jesenskoj polusezoni.